What is up, guys? My name is Riksha. Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu na našem YouTube kanalu. Danas igramo Agar Hrvatska. Ovo bi bila 11. epizoda, što je naravno dosta velika stvar. Također, htio bih vam samo napomenuti prije početka igre da uskoro, to jest možda čak već sljedeću epizodu možete očekivati novi Minecraft intro koji je napravljen od strane jednog početnog dizajnera koji je počeo prije, pa možda bi se mogao reći prije tjedan dana raditi sa introima, sa animacijama, a njegovo ime je Sebo. Sebo, onda predstavi se YouTube-u. Pozdrav ljudi, ja sam Sebo i novi sam u tom YouTube, području. Da, u YouTube svijetu dizajna, ajmo reći. Da. Grafičkog dizajna. Naravno, čovjek će raditi besplatne intre za sve youtubere koji imaju preko 500 subscribera, tako ako ste zainteresirani, slobodno možete pogledati njegov YouTube kanal koji će biti linkan u deskripciji ovog videa. A mi se bacamo na posao. Naravno, čekirali smo ove 3 opcije, spojeni smo na HR1, kao što sam ljudima rekao na stranici, i možemo početi sa samom igrom. Evo, kako da se nazove? Pa Seba se nazovi, prepoznat ću te. Cilj nam je, kao i u svakom videu, doći pa do prvog mjesta. Prošli put sam uspio do prvog mjesta doći, ja mislim da je uz pomoć MB Unity-a. Samo da pozdravim ekipu, da znaju da sam. Lijepo. Ma, to je za nas nikakav problem. Prvo mjesto ću bez problema fast večeras. A pa tako, jer ima dosta ljudi koji su ostali malo duže radi mene, tako da sam zahvalan njima i pozdravljam ih. I nadam se da ću ih pronaći u klipu i da će dobiti jedan lijep pozdrav. Vidim da ovaj Lucky neće dobiti nikakav pozdrav, pošto hoće me pojest. Bižu Lucky. Šta sam ti skrivio? Jumbo. O, to, prijatelju, to. Evo, i... Vidiš, čim me prepozna, stari moj, odmah je čovjek znao da sam ja to... I nema tu sumnje. Nema tu nikakve sumnje. Čovjek je prepoznao pravoga Rikšu. Ajde, Jumbo, pojedi ga. Split se. Tako, bravo. What? Bravo, Jumbo, bravo. Ne, on je mene pojeo. Tebe? Jumbo? Da. A, da. Ništa, lijep pozdrav za Rikšu Pro. Gdje si Žek? Ne, Žeks. Sad ću da te pojedem. Ne, ode Jumbo. No. Ajmo. Naš se neko polje sa ovih. One, imam feeling da će se Lucky... A da, znao sam. Jumbo. Jumbo. Kako si ti, Jumbo? Jumbo, ja bi ti samo rekao da moram begati. Moram bježati, jer... baš i nije dobra ideja. Ajde. Tuf, to se traži. Ovo nije nikako dobro. Šta je ovo? Ovo je... Viko je 10. 10. I ja sam 3. Ko bi rekao da sam 3? Odlično. Ajde, da pojedemo Žeks. Pošto lik se zamrzno. Jedi. Ne, rasjepa me ovaj. A ne, gledaj. Nemoj mi, šta ovoga Lucky Srba fida. Tako. Ajde, između. Fuck, moram se nekako... Nekako se moram organizirati. Nekako mi je... Ovo je poznat. Imam neki feeling da će pojesti. Dobre, ja mislim da je to
rikša broj 2 neki. Baš da vidim. Koji? Ja, Jumbo, pa šta si napravio? Evo ga, ovaj veliki rikša. Rikša, vidi ga, to prijatelj, tako, to. To je to, prijatelj, to je to. Sebo, ja sam ovaj gore. Vidi ga. To te ja pitam. Ide masa, evo. Šta ćete vidjeti? Nećete vidjeti. Evo ti. Ne. Ja mislim da smo malo prebrzo došli do cilja. Što naravno nije dobro. Ne. Moramo napraviti novi milestone. Ne, šta ćemo sad? Ajde sad mene postavi na drugo. Tebe da postavim na drugo. Da. Ne znam, nekako moram napraviti novi milestone. Znam kako ću. Evo nas ljudi, počeli smo ponovo iz početka. Dobio sam malo feeda. Podijelio sam svu masu, sve sam rascijepao sam se na milion komadića i jednostavno prebrzo sam došao. Prebrzo do prvog mjesta, što nije dobro. Prejednostavno je bilo. Bilo je prejednostavno, da. Moramo malo neki challenge napraviti, tako da svu masu koju dobijem ću ponovo vratiti i pa ne znam, pokušat ću doći do prvog mjesta, makar evo već sam na 10. mjestu sa 200 mase, znači dosta je kasno, može biti da nema ni ljudi, a i kako se zove, može biti također i da su ovi pojeli sve malo veće, pa tako da se s masom može doći brzo na top 10 ljestvicu, da. Go. Malo se, natječe sam, malo 10 i malo 9, ajma, seba, vi 9. Evo, 9. Čujući se 10. mjesta si prešao na 9. 8. sam. Jesi ovo ti? Ne, to je tvoja mama. Evo. Nemo me feedati. Čekaj, evo ja ću tebi vrat masu. Ne, budalo. Išao sam ti vratiti istom mjerom. Da. Glupo, ne. Ti ovo ti kraj pro tim. Ne, ja sam solo. Pa vidjet ćeš me, 2 kuglice onak putuju. Ne, pokušat ću, kako se zove, pokušamo bez feedanja i bez ičega. Znači, pokušat ću doći nekako, pa bar do top 3. To će mi sad biti ono. Bez feedanja. Ali solo, baš solo. Znači svaki feed koji dobiješ izbaci. Izbaci. Išao sam izbaciti tebi, kako se zove, ali si ušao u mene. Jesi. Ne kužim zašto si ulazio uopće u mene. Da. Ja sam ulazio u tebi. Aha, gle, pa ti si išao u mene. Ušao si u mene, ja sam ti išao vrat masu. Dao sam ti masu i... A da, ti si mi dao masu. Vidi. Rikša, to nije dobro. Rikša, ne. To nije dobro. Ali stvar ti je o tome, ček, moram vratiti masu. Koliko masu mi da, toliko moram vratiti. Ne, ali stvar je u tome da ako već neću biti tim sa njima, onda će me pojesti. Da, 100%. Maja. A daj, raci. Nemoj me feedati. Vidi ga, a mora me feedati. Pojedi ga i vrati. Gledaj koji sam već. Prvi. Prvo laga. Ma daj, ljudi moji, ne može čovjek jednostavno. Ne. Ljudi moji, vid. I mislim da je ovo šta je zaštekalo značilo kraj epizode. Meni nije zaštekalo. Meni je. Ali ništa. Evo, uspjeli smo doći, kako se zove, do prvog mjesta. Nažalost, s pomoć ovog rikše. Mislim, bilo je koje frende, prvi put se me feedo malo jače, ali drugi put stari moj, pa nije fora igrat prvi. Ništa, sljedeći put ćemo smisliti nešto kako da si otežam to. Znam, novi VIP challenge kao što je bio u prijašnjoj epizodi, ne prijašnje, nego prije par epizoda Agara, tako da će sljedeća epizoda Agara biti novi VIP challenge i vidjet ćemo ko će me uspjeti prepoznati i da li ćemo uspjeti doći do prvog mjesta. Ništa ljudi, ako vam se ova epizoda svidjela, lajkajte, komentirajte, podijelite te se, naravno ne zaboravite pretplatiti i naravno ne zaboravite posjetiti kanal od sebe i zatražite koji intro od njega. Ništa, vidimo se. Pozdrav. Goodbye.